Tjeskobe i izazovi s kojima se susreće crkva u Bosni i Hercegovini su brojni, no radost i nada ovdašnjih Hrvata katolika izvire iz povezanosti s Isusom Kristom. Imaju li snage opstati? Što im znače obitelji, a što mladi? Imaju li biskupi pravedno rješenje za sve narode na ovom prostoru? Je li se što promijenilo nakon pohoda pape Franje Sarajevu? I kako je uopće sudjelovati u izboru pape? Govori predsjednik Biskupske konferencije Bosne i Hercegovine, vrhbosanski nadbiskup kardinal Vinko Puljić. Gledajte, jeste li znali, u petak u 20 sati i 30 minuta.